kolegice i kolege, dragi prijatelji, SDP-ovke i SDP-ovci, svečano obećanje, ofarbat ćemo tunel, probit ga, i to besplatno! Ne bu niš koštalo. To neće biti farbanje očiju, nego farbanje mračnog tunela. Za Hrvatsku. Slušam Zvonimira i govori o ugovoru koji nije mogao dobiti kao saborski zastupnik. To je važna tema. Važna tema je jer se skriva nešto na što javnost ima pravo. To je javni novac. To nije poslovna tajna. I šta se to velikoga skriva u tom ugovoru? U biti ništa. Nekakve 2-3 auta koji inače koštaju kao kompletan vozni park SDP-a za par lokalnih šefova javnog poduzeća, ali dobro. Ajde, nek se ljudi voze, dok mogu. Ne znam u stvari uopće što skrivaju, ali postoji jedna nečista savjest. Nelagodno da se to ne vidi. To budemo promijenili. To više ne bude bilo tako. To nisu klasični poslovni ugovori. To nisu poslovne tajne. To nije zaštićeno znanje. To je samo jedna jednostavna priča o javnom novcu. O vašem novcu. I o mom. O svačijem novcu. A ljudi imaju pravo znati. Imaju pravo znati. I daćemo im pravo da znaju. To nije Medikol, hvala Bogu. Jel' tako? Ovdje bar znamo da se kupuju auti. To je čak i napisano. Dakle, neko će se voziti tim autima, plaćat će se PDV, valjda. To nije Medikol. A da bi vam ja približio svu apsurdnost te igre skrivača i straha vlasti od naroda i od njegovih zastupnika, gledam neki dan, ne bi se toga sjetio da Mršić o tome nije danas sad govorio, gledam neki dan slična priča o jednom drugom ugovoru. O nabavci, o ugovoru države sa tom firmom koja je imala monopol na skupe pretrage. To ste svi vidjeli. I sad gostuje u studiju jedan mladi zamjenik direktora Zavoda za zdravstveno osiguranje i jedna mlada, dobronamjerna novinarka, ide njihov razgovor. I ona ga pita, jel možemo mi vidjeti ugovor? A on kaže, ne, ne, to je tajno. Šta je tajno, pobogu, mislim, ono, to je ugovor o trošenju javnih novaca s privatnom firmom. A on kaže, ne, ne, kao, to je poslovna tajna, sad ona se ne snalazi baš najbolje. A on je kaže, ali recite, samo mi recite, ja ću vam reći sve što vas zanima. Sve što vas zanima, ja ću vam reći. I sad ona gleda i ne postavlja dalje pitanja. A ona veli, ali zanima nas sve. Ali recite šta vas zanima, ja ću vam reći. A ona ga ne pita, a mogla je krenuti. Dobro, dragi gospodine, evo recimo, zanima me svako slovo i svaka riječ u članku prvom. I tako do zadnjeg članka. To ga nije pitao. A on bi joj rekao, ili je rekao, reću vam sve. To je farbanje očiju. To je farbanje tunela tamnim bojama, a tuneli moraju biti osvjetljeni. I ofarbani u bijelo, kolegice i kolege. No da mi pređemo na ove nevažnije teme, jer ovo je jako važna tema, nego na ove dnevne teme. Jučer je bila presuda hrvatskim generalima. Kao stranka za koju glasa najviše hrvatskih građana. Kao stranka za koju u državi u kojoj žive Hrvati, ali i Srbi, ali i Česi, ali i Slovaci, Mađari, Italijani itd. Kao stranka koja svoju podršku ne može bazirati samo na svome članstvu, nego i na Hrvatima u velikoj mjeri, na velikom postotku građana srpske nacionalnosti i na drugim manjinama, i na Česima i Slovacima, ovo što govorim mogu govoriti i čistog obraza i sa punim legitimitetom. Dakle, Hrvatska je vodila obrambeni rat. U tom obrambenom ratu je bilo loših stvari. Bilo je stvari koje nam nisu na ponos. Bilo je ubojstava, bilo je zločina. Nezahvalno je to mjeriti. Bilo je zločina i nakon Oluje. Hrvatska to nije riješila na pravi način. I tu nije prošlo te zrelosti. Da se to napravilo na pravi način, ove presude nije bilo. Međutim, to se napravilo na nikakav način i zato sad dvojica generala u Hagu plaćaju tuđi dug. Mi sami određujemo šta je naš legitimitet. Ne trebaju nam sudske presude da bi nam rekli imali ste pravo, niste imali pravo ići u oslobodilačku akciju. To je važno radi nas, svih građana Hrvatske, Hrvata ili Srba, sasvim sve jedno. Da se znamo suočiti sa sadašnjošću i sa budućnošću. Znat tko smo, što smo i kamo idemo.
Nama nije potrebna ničija presuda da bi nam rekli imali ste pravo ili niste. Mi smo članice Ujedinjenih naroda od 1992. godine u međunarodno priznatim granicama i imali smo svo pravo 1992. i 1995. oslobađati svoju zemlju do svoje granice. Protiv pobunjenika koji nisu priznavali hrvatsku vlast. U tom ratu, pravednom ratu, su sudjelovali Hrvati, ali i Srbi. Mnogi su naši kolege u SDP-u. Bili su hrvatski vojnici. Neki su u Saboru. Prema tome, s punim pravom, s punim legitimitetom, ovo govorim i govorit ću. Istovremeno pozivaću ljude na mir, na razumijevanje i na strpljenje. Nismo nikada, niti hoćemo, manipulirali ljudskim osjećajima kad su ova opasna i osjetljiva pitanja posrijedi. Nismo se obraćali najnižim ljudskim porivima, obraćali smo se razumu, zdravom razumu. I to je naš imperativ. To je možda najveća vrijednost koju imamo. Kritični smo, postavljamo pitanja, ali razlikujemo razumno od nerazumnog, pravedno od nepravednog. Ovo nije bilo pravedno u Hagu i protiv toga se treba boriti legalnim zakonitim sredstvima. Ali kad se to već dogodilo, mada još ništa nije gotovo, onda moramo pozvati i Europsku uniju da nam konačno da podršku da završimo te pregovore o članstvu. Hrvatska je ipak, pa i s HDZ-om, pokazala dosta strpljenja, dosta razuma i prošlo je puno vremena. Ovo je jučer, danas i sljedećih dana veliki test za Hrvatsku. I mislim da ga uz manje iznimke, velika većina naših građana nakon dugo vremena uspješno polaže i da pokazujemo zrelost, i strpljenje i odgovornost. I ovo je poruka Europskoj uniji da ako sad nismo zaslužili, ako sad nismo zreli da konačno završimo pregovore koji traju godinama nepotrebno i u kojima se Hrvatska secira i s razlogom i zbog nesposobnosti vlasti da završi te pregovore, ako sad nismo za to sposobni, onda ne znam kada ćemo biti. A ja tvrdim da jesmo, neovisno o tome što je HDZ sada na vlasti. I drugo, radi se o strpljenju građana. Mi smo ovdje članovi stranke, neki smo profesionalni političari, o ovome razgovaramo otvoreno, pa i sad otvoreno, ovo je javni skup. Građani isto imaju dozu strpljenja, isto moraju nešto vjerovati. Ne slijepo, nego analitički, razumno, ali moraju vjerovati. Moraju vjerovati da Europska unija ima smisla. Zaslužili smo to članstvo, jer to članstvo je dobro za Hrvatsku. I to je moja poruka Europskoj uniji, da, odavde, iz Bjelovara, malog europskog grada 80 km od Zagreba, ali je to važna poruka. Važna je i radi referenduma na koji moramo izaći kad već bude, što prije to bolje. Važno je da građani na njega izađu i da ne izađu ogorčeni, da ne izađu bez jasne slike kamo idu, da ne izađu ogorčeni na Europsku uniju. I to je naš zadatak. Da im kažemo da se za Europsku uniju isplati i založiti i da se isplati, baš isplati, da je dobro za Hrvatsku da uđemo u Europsku uniju. Da je dobro iz puno razloga, iz razloga kompetitivnosti, šanse malog naroda da se integrira i da nikada ne izgubi svoj identitet, da se natječe, jer jedino u suradnji sa svijetom, u razmjeni ljudi, dobara, robe, koju premalo proizvodimo, a za to smo si sami krivi, usluga, da budemo uspješni, da budemo fakat svoji na svome. Svoj na svome ne znači stajati bos na gole parcele i vikat svoj na svome i zabit zastavu. To nije dovoljno. To može svako. Svoj na svome znači biti gazda na svome. Svoj gospodar i dobar susjed svom susjedu. A to se ne može bez uspjeha, to se ne može bez financijske moći, bez financijske samostalnosti, a mi to imamo danas premalo. Vozimo se iz Daruvara danas. Okolo, preko Grubišnog polja prema Daruvaru i stanemo na jednoj farmi, mljekarskoj, dakle. Mlađi ljudi, cijela obitelj radi, imaju 200 krava, i junica proizvode mlijeko. Prije toga prolazimo kroz sela. Hrvatska, Češka, mislim da je bilo jedno pravoslavno srpsko selo. Dakle, zajedno su u neimaštini. Zajedno nemaju.
Nije im dosta zastava. Gledamo, komentiramo. Nije da se šalimo, ne šalimo se, pitamo se. Pa dobro, kad bi ovdje trebalo skupiti 500 kuna od svih ljudi, u gotovini, bili imali. Vjerojatno ne bi. Redovi kuće. Vjerojatno ne bi imali 500 tisuća kuna. Jer nemaju. Jer žive na način da sve proizvode za sebe, da nisu gladni. Radi toga su nekad ljudi iz Dalmacije i Hercegovine dolazili u ove krajeve, jer je kriterij bio pun želudac. E, više nije. Sad su puno više kriteriji. A ljudi koji tako žive, uglavnom ili u pravilu, nisu krivi za to. Krivi sustav. Ljudi koji tako žive imaju malo očekivanja. Nisu zadovoljni. Ljudi koji tako žive ne mogu sudjelovati u razmjeni i u gospodarstvu. Ne mogu kupiti nešto što bi netko drugi proizveo. Ne mogu razmjenjivati. Rade samo za sebe. To je bilo dovoljno prije 100 godina. Ali više nije. I kad dođemo na farmu, tamo imate obitelj, mlađa generacija, starija generacija, ali još uvijek ne stari ljudi. I oni su zajedno uložili 4 milijuna kuna u farmu goveda za mlijeko. Rade cijele dane, cijele godine, nikad nema odmora, 2000 litara mlijeka dnevno. Rade težak posao kakav si vjerojatno čak ni ovdje, izvan Zagreba. Velika većina vas ne želi. Ne želi, to rade rijetki ljudi. I onda bi od toga valjda trebali pristojno živjeti. Imati, biti sigurni. 4 milijuna kuna, krediti, troškovi, mehanizacija. E, vidite, oni imaju nešto da kupe djeci. Tenisice, školsku torbu, bicikl da si kupi auto. Bog zna šta više i nema, ali to krvavo zaradi. I nesiguran je. I ne zna kako će država prema njemu biti sljedeće godine. I ne zna hoće li mu dati 50 ili lipa ili kunu poticaja. I ne zna hoće li zatvoriti konstrukciju. Živi nesigurno. Činjenica je da će takvim proizvođačima biti bolje u Europskoj uniji. Biće sigurniji. Činjenica je da je taj čovjek i ta obitelj morao od države kupovati zemlju, jer mu treba zahraniti stoku. Po duplo više cijeni od startne cijene. Dakle, država si je i tu morala zaraditi. Pa neka onda oni koji su prodali tu zemlju se mijenjaju s njima na 2 tjedna. Da vide kako je biti među 200 goveda svaki dan. U svakom čulnom smislu, što se tiče pogleda i mirisa i svega skupa. To nije lako. Takvi ljudi moraju imati zaštitu. Moraju i odgovarati za svoje procjene. Oni ipak rade nekakav posao. Ne mogu biti potpuno izvan tržišta, ali moraju biti na sigurnom, jer rade hranu. Proizvode hranu koju u Hrvatskoj premalo proizvodi. Imamo 500 tisuća krava. Irska ima 5 miliona na isti broj stanovnika. I tako dalje, i tako dalje. Serija loših poteza. Serija pogrešnih politika. Nema više izgovora. Ova generacija mora ustanoviti i provesti novi model za Hrvatsku. Nakon Drugog svjetskog rata bio je jedan model. Da je bio dobar i pravi, bili bismo kao Austrija. Mi bismo drugima prodavali te iste junice. Sad sam ovdje pa govorim o tome. Mi bismo imali genetiku i znanje da te junice budu najkvalitetnije. Naši ljudi kupuju drugorazredne junice. Ne zato jer Austrijanci ne bi prodali prvorazredne, nego zato jer su preskupe. Šta nam prodaju? Inače, Austrijanci su jako dobri susjedi. Ali šta nam prodaju? Prodaju nam znanje. Prodaju nam kvalitetu. Prodaju nam onu nižu kvalitetu, jer bolju ne možemo platiti, a svoje znanje nemamo, pa dobijamo krave koje daju 30% manje mlijeka. Za one najbolje nemamo novaca, a nemamo sposobnosti, odnosno dosadašnje vlasti nisu imale sposobnosti da razviju fond znanja i znanosti, koji će recimo hrvatsku genetiku učiniti dovoljno sposobnom da razvije najkvalitetnije. Sve je to zatvoreni krug. Sve. Bez znanja nema kvalitetne robe. Bez kvalitetne robe nema kvalitetne trgovine. Bez trgovine nema razmjene. Nema otvorenog tržišta. Bez njega nema zarade.
Kad se zatvarate u sebe, imate, nažalost, kao ljudi u tim selima, samo za sebe. I tu stvar stoji. Na godinu dana, 5 godina, 100 godina, neće se nikad pomaknuti. Ako se nešto ne protrese, ako neki zdrav vjetar ne uđe u taj tunel, neka svježa boja, to moramo mijenjati. Onda smo živjeli u socijalizmu. Ja ga jako dobro pamtim. Bilo je dobro, ali bilo je loše. Nije bilo slobode. Bez slobode nema čovjeka. Nije bilo pune slobode. Bilo je određene sigurnosti, ali bilo je previše iluzija o tome kako društvo i ekonomija funkcioniraju. Pa smo onda dobili demokraciju i mislili to je to. Svake 4 godine mijenjaš vlast i međuvremeno šutiš i gledaš kako krade. To nije demokracija. Takvu demokraciju može imati svako. Demokracija je puno kompliciranija. Demokracija je kao taj Tuareg koji će kupiti Hrvatske ceste. Kupit će ga, nisu ga razvili. Neće na njemu zaraditi, samo će ga kupiti. Ima 1 000 000 dijela, ali se u njemu najbolje voziti. Ima puno više dijelova nego nama dragi Fičo. Drag nam je, ali slab. On ima 100 puta manje dijelova. Složena društva imaju jako puno dijelova. Ali kad njima naučite upravljati, biti njihov član, onda daju čudo. Daju ogroman prinos. Mi takvo društvo, od kad smo u formalnoj demokraciji, nismo imali. Previše je bilo nepravde, previše je bilo korupcije, previše je bilo kriminala. Nedopustivo previše. Svako društvo ima devijacije, ali kod nas nedopustivo previše. Imamo sjajnu zemlju. Imamo zaista sjajnu zemlju. To se svakom kaže iz pristojnosti, kako je kod vas lijepo. Međutim, oni koji su prošli dosta Europe i svijeta, a spada među te, mogu reći da kada svoj patriotizam i svoje osjećaje stavim na stranu, kad ih zaključam na trenutak u neki sef, i kad gledam objektivno, Hrvatska je Bogom dana zemlja. I geografski, jer položaj je jako važan. Kad otvarate dućan, jako je bitno jeste na kolodvoru ili ste na ledini. Velika je razlika. I klimatski, nema tsunamija, najteža stvar je bura, a uz buru su odrasle generacije čvrstih ljudi, rijetko koga otpuhalo baš u more, očvrsnula ih je. Imamo i kiše, i vode, imamo sve što treba. Imamo i obalu na kojoj je nekad bilo loše živjeti, pa su ljudi dolazili ovdje da bi se najeli, a sada je tamo bolje nego ovdje. Drugim riječima imamo sve. I tu smo na korak do srca Europe. Imamo nekoliko sjajnih gradova, a gradovi su centar svega ovog dinamičnog, obrazovnog, financijskog. Bez gradova nema civilizacije. Imamo puno lijepih malih gradova za ovako mali narod kao što smo mi. Jedan je Bjelovar. Ovo je europski grad. Nije velik, ali uredno planiran, uredno poslagan i nema ni jednog razloga da ne bude jako ugodno mjesto za život na manje od sat vremena od milijonskog grada. Cestom ili vlakom. Puno mojih prijatelja je odavde. Cijeli život sam tu dolazio od ranih 70-ih, 80-ih godina. Velike šanse Hrvatska ima. Ogromne šanse. U Europskoj uniji još veće. Zato se ne smijemo zatvarati u sebe. Zato moramo ići među ljude i govoriti Europska unija je šansa. Ako ne obučeš dres, ne izađeš na teren, nećeš imati šansu. Ako izađemo na teren, imamo ogromnu šansu. Ogromnu šansu, jer to je velika utakmica. I zato moramo imati novi model. I to je posao SDP-a. Novi model za europsku i uspješnu Hrvatsku. O tome se pričalo prije 20 godina, malo se napravilo. Sada je vrijeme za nas. Sada je vrijeme za Hrvatsku. Pokažimo ljudima šta možemo i za šta smo sposobni. Ovi izbori će biti, i to je Mršić dotaknuo, borba za vjeru. Kad kažem vjeru, mislim na dobru vjeru, na povjerenje. Kao vjeru na tržnici, ne u sitnoj trgovini i na mješteljkama, nego vjeru da ti ne prodajem boful robu, nego da ti nudim kvalitetnu stvar. Čujemo se lažnih proroka, demagoga i populista, jer na ovim izborima će svi govoriti lijepe riječi, vjerujući da to svi žele čuti i da ih mogu zavarati. Neće govoriti bitno drugčije stvari od nas. Svi će se zalagati, uglavnom svi. Za bogatu Hrvatsku, samostalnu Hrvatsku, neovisnu Hrvatsku u financijskom smislu, Hrvatsku u Europskoj uniji
za očuvanje okoliša itd. itd. Teško će biti probiti tu poru. Šta drugčije da kažem? A da ne postanemo populisti i demagozi. I zato je to borba za povjerenje. Ljudi moraju vjerovati da mi govorimo istinu, a da neki drugi prodaju maglu. A to nije lako. I zato je taj put do pobjede težak. Jer ovo su vremena u kojima se katkad briše razlika između dobrog i lošeg i svi pričom, demagogijom, populizmom obećavaju istinu. Kolegice i kolege, drugarice i drugovi, ovo je borba za vjeru, za povjerenje. Ovo je borba za dobru vjeru. Budimo toga svjesni svakog dana u razgovoru sa svakim prijateljem i sa svakim susjedom. Strpljivo, jer strpljenje je u našem slučaju važna osobina. Naučili smo puno u proteklih 20 godina, a naročito u pune 4 godine, zadnje 4 godine u kojima je SDP najjača i najbolja hrvatska stranka. On sad to definitivno jest. Ali to nije dovoljno da bi se pobjedilo na izborima. Potrebna je ona dodatna milja. Ta zadnja milja je najteža, kao maraton. Misliš da možeš, noge su teške, ali na zadnjih 1500 metara ne pobjeđuju noge nego glava. Do pobjede, živjeli!